Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Nismo se vidjeli, barem ne preko malih ekrana, još od petka, ali uvjeren sam da ono što ste imali prilike vidjeti u ponedjeljak u specijalu iz Slavonskog Broda nije nimalo razočaralo ni jednu gledateljicu, ni jednog gledatelja bujice, ni u domovini, ni diljem svijeta gdje nas pratite. Kako bi toj cenzuri vladajućih stali na kraj i probijali malo pomalo, zapravo i večeras bujicu posvećujemo tom velebnom skupu Ustani i ostani. Zapravo, takvi skupovi zadnji puta su viđeni 90-ih u Hrvatskoj. Danas ih se malo tko usudi napraviti, a neki od ljudi koji su sudjelovali u toj vrlo uspješnoj organizaciji večeras su u studiju bujice. Međutim, povezuju ih i neke druge stvari, jer moja večerašnja dva gosta nisu rođena u granicama današnje Hrvatske. Jedan je iz Odžaka, drugi je iz Subotice. Imali su težak životni put. Jedan je iz protesta otišao iz HDZ-a, drugi iz Mosta. Ali zajedništvo u borbi za bolju Hrvatsku pronašli su u Domovinskom pokretu. Čast i zadovoljstvo mi je u studiju bujice pozdraviti predsjednika Domovinskog pokreta Vukovarsko-srijemske županije, člana predsjedništva stranke i pomoćnika glavnog tajnika za organizaciju, gospodina Josipa Dabru. Gospodine Dabro, dobro večer, dobrodošli. Dalimire, hvala na pozivu, pozdrav gledateljicama i gledateljima bujice. Dabro je, kao što ste sami primijetili u mnogim komentarima po društvenim mrežama, prošli puta bio vrlo eksplozivan, vrlo žustar, bez dlake na jeziku. Vjerujemo da će takav biti i danas. A to što je on pomoćnik glavnog tajnika DP-a za organizaciju i kakav je, najbolje ste mogli vidjeti u Slavonskom Brodu po organizaciji toga skupa. Time se mnogi drugi ne bi postidjeli kako je on to dobro odradio. S nama u studiju je po prvi puta, na moju sramotu, ali ne i zadnji puta, gospodin Petar Kopunović Legetin, gradski vijećnik DP-a u gradu Osijeku, inače potpredsjednik gradske organizacije stranke koja je po snazi druga u tome gradu, po svim anketama i po zadnjim izborima za mjesne odbore i vijeća gradskih četvrti. Gospodine Petre, gospodine Kopunović u Legetin, dobro večer. Dobro večer vama, hvala na pozivu, pozdravi gostu Josipu i pozdrav doista vašim gledateljima. Osjećam onako jak bilo, zato što ovo je jedna od rijetkih emisija gdje doista ljudi gledaju, kojima je stalo do Hrvatske, ne napadaju, nego im srce kuca. Ja sam tu, ajmo reći, pred svojim ljudima. Izuzetno mi je drago biti u ovoj emisiji i samo nastaviti sa svojim radom. Meni je drago, ali gospodin Legetin je zapravo primijetio da ovaj dan koji smo odabrali za njegovo Josipovo gostovanje ima više značenja. Dvije su obljetnice onako gorde, što bi čovjek rekao. Jedna je tužna, a s obzirom da je gospodin Legetin, koji inače je teolog i koji predaje u školi srednjoj u Osijeku, dajte mi recite, gospodine Legetin, zašto je današnji datum važan u hrvatskoj povijesti? Današnji datum se isprepliče na više načina, sami ste rekli, jedan tragičan i dva, ja bih rekao, slavna za sve one koji znaju, bravo, za sve one koji ne znaju, evo imate prilike i to čuti. Danas je 20 godina od kad je Papa Ivan Pavao bio u Hrvatskoj, u Slavoniji, u Osijeku i Đakovu. Na taj dan, na današnji dan, prije 20 godina imao misu. Nažalost, spomen na tu misu, taj križ je ovih dana propao, uništen je, nikoga nije čuvao, a kulturno je dobro zaštićeno. Duboko se nadamo, mi Osječani i Slavonci, da će biti obnovljen. Druga jako važna obljetnica nam je što nam je iz 1879. Papa Ivan VIII. Knezu Branimiru poslao pismo gdje blagoslive njega i blagoslive cijeli hrvatski narod. To mi je doista odlično. I nažalost, svima je danas malo pomućen dan. Svi koji su pratili uspjeh našeg sportaša, na današnji dan nam je preminuo Dražen Petrović. Eto, to je doista tužno, ali sjećamo se hrvatskog velikana, Šibenčanina, i zato i u sportskom svijetu, u svim sportovima, nije lijepo ništa ružno raditi protiv Šibenčana i protiv Hrvata iz bilo kojeg drugog hrvatskog grada
ili kraja, bilo da je riječ o Splitu, Zagrebu, Osijeku, Vinkovcima, Rijeci i tako dalje, svi moramo biti jedno, ko što kaže ona lijepa pjesma Budnica Marka Perkovića Thompsona, lijepa li si? Vjerujem da su mnogi razumjeli što sam htio reći. Idemo sad na naš uvodni prilog. Pripremila ga je Andreja Elena Barešić u suradnji s Igorom Petrovićem i kolegama sa Slavonske televizije. Pogledajmo, baš zbog toga što bi mnogi htjeli ove slike gurnuti pod tepih i u zaborav, kako je Domovinski pokret u Brodu prošle subote pozvao narod da preuzme sudbinu u svoje ruke, da ustane i ostane. Ustani i ostani. Da drugi kad to vide kažu, gle, ustaše i ostaše. U državi pogođenoj bijelom kugom, gdje vladajuća etno-trgovačka kasta namjerno širi apatiju kako bi uhljebe držali na uzdi, a neposlušne razočarane Hrvate potjerali van, da im ne smetaju na izborima, napokon se našla opcija koja je smogla političke snage, globalističkoj i nazovi eliti i nesposobnoj anacionalnoj oporbi, reći jasno i glasno ne. Svi se još uvijek sjećamo teške vremena kad su prostore o kojima danas govorimo, a osobito Vukovarsko-srijemska županija, bili gotovo ispraženi. Taktika velikosrpskog agresora bila je jasna. Sve treba iseliti. Bio je tada izraz ne Srbi. Zamislite taj izraz, ne Srbi. Danas opet pokušava neko doći do istog cilja, ali drugi sestrima. Činjenica je da u Hrvatskoj postoje samo dvije političke stranke koje su u stanju organizirati velike i ozbiljne skupove na otvorenom. Vladajući HDZ to se više ne usudi zbog straha od vlastitog naroda, a u oporbenim redovima to uspijeva samo Domovinskom pokretu, što su i dokazali u Slavonskome Brodu prošle subote. Malo je hrabrih ljudi koji imaju dovoljno hrabrosti primiti istinu u sebe, čuti je, ali opet ima nas dovoljno. Najbolje o tome govori ova slika koja je preda mnom. Ovako velike stranačke skupove na nekom od hrvatskih trgova zadnji smo put viđali 90-ih, da bi kasnije svi pobjegli u dvorane i strogo kontrolirane uvjete zatvorenih prostora. Jedini sličan skup upriličen je u Splitskoj Lori. Na predsjedničkim izborima prije 3 godine u organizaciji istih ljudi, buduće jezgre Domovinskog pokreta. Ova vlast nas je porobila medijski. Hrvat, domoljub, kršćanin, vjernik, obiteljski čovjek, nema prostora reći što misli. Porobljeni smo riječju, usta su nam zatvorena kako bi nas kao roblje vodili njeme. Porobili su nas mafijaši i kriminalci. Otimaju našu zaradu, prodaju našu imovinu, uništavaju našu proizvodnju. Mi radimo za njih. Osim ponuđenih rješenja i konkretnih zahtjeva upućenih vladajućoj hrvatsko-srpskoj trgovačkoj koaliciji, Domovinski pokret je u Slavonskom Brodu promovirao i ozbiljna pojačanja. A jedno od najznačajnijih svakako je dr. Slobodan Prosperov Novak, jedan od najvećih živućih hrvatskih intelektualaca, kojeg bi i mnogi drugi voljeli vidjeti u svojim redovima. No, profesor je izabrao svoj put. Želim govoriti o vulgarnom ratu koji se na svetom hrvatskom tlu vodi protiv mladosti ove zemlje. O tome želim govoriti. Ako Hrvatska izgubi suverenost i ako umjesto Ivekovićeve one slavne slike dolazak Hrvata na more, nova slika bude odlazak Hrvata s mora, gotovo je. Na sljedećim parlamentarnim izborima više nitko od nezadovoljnih građana neće moći reći da ne postoji opcija koja nudi konkretne, ugledne pojedince i snažnu nacionalnu alternativu, hrabre i ponosne ljude koji su u stanju probuditi zemlju i njezin put preusmjeriti na kolosijek borbe i konačne pobjede. Vas Slavonce, raseljene i osiromašene, danas ovdje u Slavonskom Brodu pitam, imate li osjećaj da vas je nakon što ste podnijeli ogromnu žrtvu tijekom velikosrpske agresije na Hrvatsku, da vas je država napustila? Vas Hrvate, danas ovdje iz Slavonskog Broda pitam, iako se vi sami niste promijenili, imate li osjećaj
da u Hrvatskoj, našoj jedinoj domovini, više niste svoji na svome. Da! Vas, građane, danas ovdje, okupljene u Slavonskom Brodu ispred malih ekrana, pitam, osjećate li u sebi kako Hrvatska sve manje pripada nama, već nekome drugome? Kao da nije krojena za nas, nego za nekoga drugoga. Tako je, osjećamo to, da. Vas iz Zagreba, s Banovine, pogođene potresom, pitam, imate li osjećaj da ste ne tema za aktualnu vlast? I zadnje pitanje, za sve nas skupa, mislimo li da nas vlast vodi u lošem smjeru kada zatvara naše farme, kada zatvara naše tvornice, kada zatvara naše rafinerije? Mislimo, da. Dragi ljudi, Domovinski pokret je stranka primorana na uspjeh, jer sve drugo osim uspjeha nije opcija. Uspjeh ćemo mjeriti snagom i samosvjesnošću države, naroda i hrvatskog čovjeka. Porukom Ustani i ostani, ljudi iz Domovinskog pokreta jasno su dali do znanja baš svima da zemlja i ponos nisu na prodaju. A reakcije koje su uslijedile nakon Slavonskog Broda pokazuju da su zagrebali baš tamo gdje treba. Režimski mediji ignorirali su impresivne slike iz grada na Savi, a ljubomorna kvazi oporba nastojala je na svaki način umanjiti važnost događaja koji je probudio domovinu. Ustani i ostani! Demo vaše ruke! Kad se sjetim, suza krene, zamirišu uspomene. Svake stope rodnog kraja i narodnih običaja. Prepoznah ljepotu tvoju, što probudi ljubav moju. Kad sam s tobom, srce moje kuca jače, veliko je. Oj, Zagoro lijepa li si, Slavonijo zlatna ti si, Herceg Bosno srce ponosno. Dalmacijo, eto, vidjeli smo još jedan put impresivne slike iz Slavonskog Broda. Ne bih ih toliko puštao u bujici, bez obzira na mnoge prigovore i tako dalje, ali s obzirom da na drugim televizijama ovo ne možete vidjeti, što nam drugo preostaje. Gospodine Dabro, bili ste jedan od ključnih ljudi u organizaciji ovog skupa. Nijedan incident, nijedan prigovor. Vjerujem da je bilo jednog incidenta da bi to bila glavna vijest svugdje. Međutim, to sada nije nigdje više vijest. Kako to? Pa prije svega ja bih se zahvalio svim članovima Domovinskog pokreta od Dalmacije, Istre, Zagreba, Slavonije, koji su došli i cijeli dan i noć u putovanju utrošili kako bi poslali poruku istine na ovom prosvjedu Ustani i ostani. Mi smo cijelo vrijeme i komunicirali u javnosti da je to jedan mirni skup gdje želimo poslati
probleme koje muče ne samo Slavoniju, nego i Liku, i Dalmaciju, i cijelu Hrvatsku. I to govori o ozbiljnosti situacije i ljudi koji su nazočili, svih građana, osim članova Domovinskog pokreta koji su bili na tom skupu, da su to korektni, dobri ljudi koji žele dobro Hrvatskoj državi i dobro svojim obiteljima i svojim prostorima gdje žive. Tako da, evo, hvala Bogu, mi smo na neki način bili svjesni da je to sve ok i želim ovim putem i zahvaliti se Policijskoj upravi Brodsko-Posavskoj, policijskoj postaji u Brodu, svim djelatnicima policije koji su s nama zajednički odradili ovaj dio posla. Evo, sami ste rekli, niti jedan incident, poruka jasna, to je poruka istine. I ono što je jako bitno možda i reći sada, sve dobronamjerne stranke u Hrvatskoj mogu uzeti projekt Ustani i ostani i provoditi ga kao politiku koja je u ovome projektu ključna riječ demografija, ostanak ljudi u Hrvatskoj, a isto tako djelujemo sad kad pogledam malo ovaj spot kao nekakvi povijesni likovi kad su dizali glave i uvijek tražili nekakve vođe da narod izvuku iz ropstva. Nažalost, evo 2023. godine u 21. stoljeću elitističke stranke na čelu s Andrejom Plenkovićem, s HDZ-om su pokorili narod, ali evo Domovinski pokret daje jednu alternativu i ono što je jako meni drago bilo i svim članovima predsjedništva Domovinskog pokreta, da je velik broj ljudi se učlanio na taj dan u Brodu u Domovinski pokret. Tako da, evo, to je jedna poruka u kojem Hrvatska i hrvatska politika ide. Gospode Kopunović Legetin, ono što je zanimljivo, rijetko koja stranka se odluči na ovakav potez da imaju skup na otvorenom. To smo vidjeli 90-ih, možda nekoliko skupova kasnije, ali onda su se polako stranke, unatoč silnim tehničkim mogućnostima, novim internetu i svemu, počele zatvarati razne stranke, naročito vladajuće, u dvorane, u strogo kontrolirane uvjete. Ovo je jedan iskorak da kakav se vladajući ne osuđuju zbog mogućih provokacija. Oni bježe od naroda, tamo nije bilo nikakve provokacije kod vas. A druge strančice su naprosto nemoćne organizirati tako nešto. Nemoćni su mnogi organizirati tako nešto. Ono što je meni bilo jako važno, jako dobro, jako odlično vidjeti u subotu, kao prvo sami ste rekli, to je bio otvoreni skup. Bilo je oni koji su obilazili okolo, snimali kamerama, čekali neki pogrešan korak, čuli smo, sve je prošlo odlično. To su časni ljudi, to su ljudi koji vole Hrvatsku. Čim spomenemo riječ Hrvatska, svi nam prigovaraju o nekoj demagogiji. Ne, nije demagogija reći svoje mišljenje, svoj stav, svoje osjećaje. Zašto? Jako mi je važno napomenuti. Ja kad sam vidio sve te zastave, bila je sa pjesma Lijepa li si, baš sam tad išao, ustao, snimio za uspomenu meni i drugima koji su vidjeli. Ja nisam samo gledao taj skup u Slavonskom Brodu. Ja sam se sjetio duboko povijesne patnje hrvatskog naroda. Od Turaka i praznih sela hrvatskih koji su bili nakon što su prošli. Zašto baš tu? Zašto odavno smo graničari stari? Zna se ko su bili Hrvati, kakav identitet, koga brane. Nastradali su jer su bili tu i branili svoje. Malo su se oporavili, došao je prvi svjetski rat. Opet su nastradali jer su bili tu, znali svoj identitet, branili su svoje. Došao je drugi svjetski rat, slavna veledržava, opet kako smo završili? Žrtvovani, jer smo bili tu i znali smo ko smo. Nije ni to kraj, dolazi Blajburg. Mnogi ljudi koji ovo danas gledaju, doista im ta priča znači. Ušutkavali su nas tad, ušutkavaju nas sad. Ne dopuštaju da idemo van, ne dopuštaju da imamo svoje zastave. Prošlo je to hrvatsko proljeće, no bit Hrvat. Došao je Domovinski rat. Dan danas imamo neispričane priče. Svi ti koji su bili žrtve Domovinskog rata, koji su i dan danas živi. Imamo grijeh propusta. Grijeh je svih Hrvata iz Vukovarsko-srijemske županije, iz Osječko-baranjske, cijele Hrvatske, da nismo nekome pružili makar uho da ga čujemo u njegove patnje, nego taj neko šutio svojim patnjama. Osobno sam bio nazočan u nekim tim situacijama. Kad čovjek progovori, kad žena progovori, nakon 25 godina. Ja sam doista u tom skupu vidio one koji se ne boje, oni koji vole svoju Hrvatsku, oni koji nisu Juda da će za nekoliko srebrnjaka, briselskih ili ne znam čijih, zaraditi nešto. Pa će nam zatvoriti tvornice, pa će nam zatvoriti radna mjesta, pa će nam reći mladi, ajde van jer nemate knjižicu.
Mi smo oni koji želimo biti tu. Mi smo oni koji kažemo, to je naša zemlja, tu žive Hrvati i moram dovršiti, moram napomenuti. Jedno mjesto u Bibliji se spominje gdje Isus napravio bič, jer su mu dijelili svetinju. I rekao je, od kuće oca moga nećete praviti kuću trgovačku. Ko nama danas pravi kuću trgovačku? Ko nama prodaje sve te vrijednosti? Ja sam premali čovjek, spomenuti opće u cijelu rečenicu, od Turaka do Domovinskog rata, premali, ali toliko krvi, toliko suza, toliko izgubljenih života, svaki put smo stali na noge, svaki put smo tu, nekome smeta. Danas nije takav direktan rat, ali demografija nam govori kakav je to rat, demografija nam kaže da idi van, demografija nam kaže nema više ljudi, žele nam zabraniti naše zastave, naše spomenike, naše branitelje, žele nam sve ušutkati. Izvoli, radit ćeš, dobit ćeš plaću, a ne mora reći da si Hrvat. Svi koji su bili u Brodu, puno njih me danas zvalo, reci, molim te, Petre, zašto smo bili u Brodu? Zato što nas nije sramota biti Hrvat u Hrvatskoj. Gospodine Dabro, ideja samog skupa nastala je, zapravo ta parola skupa, nije nešto novo, nastala je pod okriljem onih koji su nas čuvali vjekovima. To je katolička crkva, a posebno mi je drago reći, to su naši fratri. Franto Tomas je kod kolege Dujmovića dao jednu izjavu studijsku tada, kaže da je ta ideja stara gotovo 30 godina, točnije 29. 94. godine, a vi kao čovjek iz Posavine, čovjek iz Brčkog, vi ste ujedno i upravitelj zaklade Vrbosanske nadbiskupije, iz Odžaka, pardon, ispričavam se, lapsus, vi nam možete o tome nešto više reći. Šta je fra Anto Tomas tražio još 94. i kako ste to sad vi oživjeli? Prije svega, želim evo pozdraviti i fra Anto Tomas, on je moj prijatelj i vizionar prostora Bosanske Posavine od samog početka rata pa do kraja i dan danas, evo, bio je gvardijan, što on voli reći, prije Daytona, za vrijeme Daytona i evo sad nakon Daytona. 94. godine sudjelovao je u svim tim procesima kao čovjek ispred Katoličke crkve i ideja je, to jest naziv je bio Ustani, prijeđi Savu i ostani na Plehanu. Tada dolazi činjenica da smo mi 92. da je taj prostor, možemo to tako reći, izgubljen ratom, da li politikom, ali Daytonski sporazum je omogućio povratak ljudi u Bosansku Posavinu. Katolička crkva, evo i Franto Tomas je bio veliki čovjek koji je zagovarao povratak, ali treba reći tamo gdje je bio problem. Problem je bila politika. Problem je bila politika, pogotovo politika hrvatskih političara. I mogli smo evo čuti da mu je bilo jako drago da ta ideja, a bilo mu i žao, da ta ideja u 2023. godini se ponovo mora zazivati, ali treba i osvijestiti ljude da je u Bosanskoj Posavini prije rata, prije 92. godine, živjelo skoro 280.000 Hrvata. Danas je to manje od 28.000. Ista poruka i poruka gvardijana koju je izjavio, to je poruka i svih nas da u nekakvom narednom razdoblju vremenskom, do 30-40 godina, ista nas sudbina čeka Slavonije kao Bosanske Posavine. Evo, primjerice, odnos medija. Prošli tjedan je bila obljetnica junačkih pogibija, ali i stradanja Hrvata kod Prijedora. U takozvanom mainstreamu u Hrvatskoj ni riječi o tome. Kao da ne zanima ljude što se događalo na području Bosne tijekom velikosrpske okupacije onoga što se danas zove Republika Srpska. Ma ja tu bi prije vratio se korak preko Save. Govorim u Hrvatsku. Kada dođete u cirkus, imate mađioničara koji prodaje trikove. A nama je dosta trikova Andreja Plenkovića i HDZ-a. Govorim, to je zasluga isključivo HDZ-a i vladajuće većine u Hrvatskoj koji dobrim dijelom kontrolira te mainstream medije, što mi volimo reći. Pa tako i ove događaje i od samog skupa. Nenormalno je da se prenosi skup prosvjed u Beogradu. Da ga nacionalne televizije prenose prosvjed u Beogradu, a u Slavonskom Brodu, gdje se radi o Hrvatskoj, o hrvatskim građanima, skoro ni riječi. Ili podcjenjivačke riječi.
apsolutno jasno i zašto. Gospodine Kopunović Legetin, ono što je zapravo na neki način tužna poveznica dvije sudbine i vaše i gospodina Dabre, to je da ste bili prisiljeni na neki način doći živjeti u Hrvatsku slobodno. Jer tamo gdje ste živjeli, čini mi se do 99. godine, niste mogli živjeti kao slobodan čovjek i kao Hrvat, a da se tako izjašnjavate kao što su to naši ljudi radili stoljećima. Vi dolazite iz jednog grada koji je u Austro-Ugarskoj, ako se ne varam, bio po Hrvatima brojniji čak i od Zagreba u jednom periodu. Dolazite iz Subotice. Što za vas znači Subotica? Što za vas znači Bačka, Srijem, Banat? Jesu li to hrvatski prostori? Je li to hrvatski svijet, da parafraziram, one koji nepravedno posežu za nekim svojim svetovima? Dobro ste dovršili rečenicu. Stalno se povlače neke paralele. Stalno se govori o nekom etničkom čišćenju. Stalno je netko u Hrvatskoj ugrožen. Sredinom 19. stoljeća tadašnji grad Marija Tereziopolis, slobodni kraljevski grad, ljudi su svojim novcem platili tu slobodu, današnja Subotica, imala je 70.000 stanovnika, a tad je Zagreb imao 20.000 stanovnika. Većina od tih, velika većina od tih 70.000 stanovnika su bili Hrvati. Imamo dalje spise za one koji ne vjeruju. Iz dva najveća hrvatska vlaka, grada, vlakom su išli na hodočašće u Rim. I dalje ima Hrvata. Zadnji popis stanovništva, nakon 100 i više godina, 10.000 Hrvata u Subotici. Pa se mi pitamo gdje su ti Hrvati. Na koji način smo se i mi odnosili prema Hrvatima na njihovim ognjištima. Ne govori se tu samo o Subotici. To je cijela Vojvodina, to je Boka Kotarska, to je BiH. To su ljudi na svojim ognjištima. Oni žive Hrvatsko bilo. Oni čak više se povezuju preko te kulture, preko folklora, preko crkve. Oni doista znaju što je to biti Hrvat. Znaju i Hrvati u Hrvatskoj što znači biti Hrvat. Ali su dočekali svoju nevjesnu Hrvatsku. Ovo su ljudi koji su oko Hrvatske, a ostali su vani. Kad je došla 99. ja sam došao u Hrvatsku s jedne strane, jer tamo što si bio stari, sve si više smetao kao Hrvat. Kad su se mnogi popisivali kao Jugosloveni, moja obitelj, moji roditelji su popisivali kao Hrvati. Došao sam u Hrvatsku, ovdje čim su čuli naglasak, od mene bila neka zamjerka. U biti mi u Hrvatskoj, umjesto da cijenimo te različitosti, po cijeloj Hrvatskoj, po nošnjama, po naglasku, po folkloru, po svemu drugom, stalno nas razjedinjuju. Dakle, tu si bio niči, tamo si bio niči. Sad polako ljudi razumiju. Važno Subotice, za Suboticu ne znaju. Vjerojatno su neki prvi put danas čuli kakav je to Subotica bila grad, sa koliko Hrvata. Tako da je bilo važno prenijeti jedno novo iskustvo, doneti ovdje, pričati ljudima da postoje Hrvati vani. Ne Hrvati u dijaspori koji su im važni jer im donose novac. Postoje Hrvati koji su oko Hrvatske već od davnina ovdje. Ono što je zanimljivo također vezano u Suboticu, to je nogometni klub koji je igrao u prvoj ligi Nezavisne države Hrvatske. Šta nam možete reći o tom klubu i kako su mu ukrali ime, kao što sa Bunjevcima kradu ime Hrvatima? Tako je, imali smo nogometni klub Bačka, neki povijest, znači govore da je čak stariji od Hajduka Split, koji se diči svojom povijesti i hrvatskim klubom. Nogometni klub Bačka je bio stariji za vrijeme Drugog svjetskog rata. Nekoliko mjeseci bio dio Hrvatske nogometne lige, ali tad kako su bila isto politička previranja, uzeli su Mađari u svoju ligu. Da kako, da bi se zaboravilo na taj klub, da bi mu se promijenio grb, da više ne bi bilo hrvatskog grba kao dio grba NK Bačka, stvorena je FK Spartak, koji je od 1945. guran da se zaboravi sve ono što je hrvatsko, pa i nogometni klub u Subotici. I tako vam sad, tako sad, ne vam, nego nam, nama Hrvatima, uzimaju pravo na nacionalno izjašnjavanje, pa su izmislili naciju Vučić i ekipa s kojom prijateljuje Plenković u Pučkoj stranci. Oni sad kažu to su Bunjevci, a ne Hrvati. Tako je, tako jako. Dobro poznajete povijest. Prije njih su taj recept, nažalost, uzeli Mađari koji su rekli ajmo Bunjevci Hrvati. Onda su u Beogradu vidjeli da je to dobar recept, a su preuzeli, pa ajmo ih posvađati. Zamislite u popisu stanovništva da u Slavoniji kažu jesi Šokac ili si Hrvat. U Dalmaciji si li Hrvat ili si Dalmatinac. Jesi Zagorac ili Hrvat. Znači, totalno, čak daješ više novca Bunjevcima da bi oni dokazivali da su nešto što nisu. Na taj način se rastače hrvatski narod, ali na nama je, na svakoj hrvatskoj vladi, na svakom uredu koji radi s Hrvatima izvan Hrvatske, je
je važno to sačuvati, taj identitet i gurat, ne samo zbog svojih promidžbenih poena, ne samo otići tamo zbog neke objave, zbog marketinga, nego biti uz te ljude uvijek. Gospodine Dabro, ono što je također zanimljivo je taj odnos, Legetin je sad govorio, prema našim ljudima koje je nevolja natjerala da dođu živjeti na područje današnje Republike Hrvatske. I dok se recimo diče odnosom prema manjinama koje predstavljaju Radin, Pupovac i slični, Hrvate, bilo da su došli iz Srijema, Bačke, Banata, Bosne ili Hercegovine, na njih gledaju ovi lijevo-jugoslavenske orijentacije poprilično rasistički. Poprilično rasistički. Da ne govorim o tome da kad prijeđete, ne znam, granicu unutar Unije, Slovenije i Hrvatske, bude neka hrvatska zastava, pa onda ideš po cijeloj Hrvatskoj, naročito Zagreb, Rijeka, to nema hrvatskih zastava, a kad dođeš u Bosnu ili u Hercegovinu gdje su Hrvati, opet bude puno zastava. Vrlo čudno. Ne bih ja rekao da je to čudno. Hrvatska je na neki način sastavljena ili na neki način skrojena od ljudi iz Bosne i Hercegovine, kao što je i Legetin rekao, iz Vojvodine, iz svih tih nekakvih naših rubnih država koji su u povijesti bili hrvatski krajevi. Nekad se ponosim i ličim kad nam kažu vi ste iz ruralnih krajeva, ali baš ti ruralni krajevi, pod navodnicima, čuvaju ono autohtono hrvatsko, vjersko i ljudsko, još što vidim da tu u Zagrebu, za razliku od nas tamo u Slavoninu, u Dalmaciji, strašno to ne i toga nema. Tako da, zavisi sve iz kojeg kuta gledate. Pa ja gledam iz sredine, znači vi ste srce Hrvatske po meni. A sad šta će ovi reći, još će se sad buniti da govorimo o nekakoj velikoj Hrvatskoj. Ne, ja govorim o tradicionalnim hrvatskim krajevima, a Hrvatska može biti kakvom je sami napravimo. Idemo vidjeti narod, idemo vidjeti, dragi gledatelji, kako je narod u Slavonskome Brodu reagirao na okupljanje pod motom Ustani i ostani. Ovi skupovi bi prije svega trebali biti motivacijski, da ljudi jednostavno se osvijeste, da se trgnu i da počnu svojom glavom razmišljati, da ne čekaju da im neko drugi rješava njihove probleme. Došli smo zbog svih onih koji su napustili Hrvatsku. Evo, na neki način solidarizirati se s njima, izraziti želju da se vrate nazad u domovinu. Ja nikad ne bih otišla, moja kćeri ne bi nikada otišla, vole živjeti ovdje, a na kraju krajeva mladih treba. Možda ima svjetla iza nas u Slavoniji. Rođen sam u Posavn, općina Bosanski Brod, i došao sam ovdje iz Švicarske na ovaj skup Domovinskog pokreta. Došli smo iz Županje. Došli smo podržati rad stranke jer vjerujemo da Hrvatska može imati bolju budućnost. Zato je jako bitno podržati ove koji žele nešto napraviti malo bolje. Važno je ostati da podržimo ovu domovnu jer jako teško je ovdje. E sad trebao bi mlađi naraštaj da ostane, da ova država i ova naša Slavonija da ne ostane pusta. Sinoć je poplavila kuća moga oca. Gore u Podvinju, u Slavonskom Brodu. Od kad sam dijete bila, priča se o uvođenju kanalizacije u gradu, a ja već imam dosta godina, to još nije napravljeno. Pogledajte samo na što liči naša Hrvatska. Ja je doživljavam kao pticu, hrvatsku pticu u uzletu. Kako? Pogledajte glavu u Istri, pogledajte krila do Iloka, pogledajte noge do Dubrovnika dolje. Što je problem? Svo nas koči. Što nas koči? Vezane su noge ptici. Ptica ne može uzletiti. Hrvatska ne može uzletiti. Ovo je Plenkijeva izdaja do neba. HDZ-a mi je stvarno puna kapa. On je ljubimac SDSS-a i tu sam dosta rekao. Kad oslobodimo noge, političe Hrvatska i mladost. Kako vas je svezao HDZ u Osijeku? Ajmo to prvo čut. Kakvi su rezultati? Što su napravili, što nisu napravili i zbog čega su ljudi nezadovoljni kod vas? Stanje u Osijeku. Krenio bih odmah direktno. Svima je poznata osječka šećerana.
koja je preživjela Prvi svjetski rat, Drugi svjetski rat, ali nije preživjela vladu Andreja Plenkovića. Mnogi znaju koji su ostali bez posla, mnogi znaju čije su obitelji tamo radile, kako je danas, čija je to politika. Nečija politika da naši ljudi nemaju posla, zbog čijih interesa. Sad nam rastu cijene hrane. Kako sad nam treba uvoz? Gdje su naši OPG-ovi? Gdje je naše stočarstvo? Gdje je naša poljoprivreda? Gdje je naše toliko proliveno mlijeko? Toliko staja ostalo bez krava i tako dalje i tako dalje. Imamo željeznički kolodvor bez vlaka ili s vlakom koji ide jako sporo. 14, 15, 16 sati do Splita. 6, 7, 8, ovisi je li točan ili nije, ovisi imate li presjedanje ili ne. Imamo zračnu luku koja ima i nema zrakoplova. Jedna Tuzla ima više. Imamo velike tvrtke kojima se HDZ hvali. Velika tvrtka kad želi doći, ona kaže želim doći ovdje zbog toga i toga, zbog takvog geopolitičkog položaja i dođe. Hoće li doći, opet ćemo vidjeti. Ako Bog da nek velika tvrtka dođe, Osijek, nek otvori radna mjesta, nek se jave visokoobrazovni ljudi koje one traže za zapošljavanje. Kakvo je stanje? Kao i diljem Hrvatske, ja bih rekao. Jako puno se ulaže u PR, jako puno se ulaže da budu fini, ugledni, da se svugdje govori, kao kad bankomatu kažeš hvala što si mi dao novac. E tako oni idu od kuće do kuće, gdje god daju novac, to je njihov novac, to je novac našeg naroda, iz poreza, iz prireza i tako dalje. Kakvo je pravo stanje, znači uskoro i na Osječkoj tržnici, gdje će im tako povisiti cijene da su neki rekli iz Baranje, koju toliko cijenimo, gdje imamo projekt Slavonija, Baranja i Srijem, neće dolaziti na Osječku tržnicu. Gdje će sa svojim proizvodima? Hoće li biti svi pred kućama? Znači, stanje na prvu jako ušminkano. S druge strane, uz tolika poznanstva, uz toliku vertikalu, čak ne možemo ni riješiti problem komaraca, a hvalili su se riješiti taj važan problem zajedno u suradnji sa državom, sa Osječko-baranjskom županijom, kao grad Osijek. Nakon je sad građani grada Osijeka okolnim općinama plaćaju tretiranje komaraca. A što je donio euro? Što su globalisti briselskih s eurom donijeli Osijeku? Jel se bolje živi? Jel standard već? Jel ljudi imaju više novaca ili su lagali ljudima u lice? Osijek i Vukovar i Vinkovci, cijela Slavonija, inače ranjena demografijom. Tu se očito osjeti i taj euro. Nije sad euro kriv što su ljudi iselili. Ali kakva je to vrijednost, kakva su ta radna mjesta, kako je ko plaćen, znaju dobro ljudi koji tamo žive, koji spajaju kraj s krajem. Spominjali smo što sve smeta u Hrvatskoj, očito da smeta i kuna, pa su se prvo to riješili. Nekima smeta zastav, nekima smeta krov crkve Svetog Marka. Što je iduće što im smeta? Hoćemo li smjeti reći jesmo li Hrvati? Hoćemo li smjeti pjevati moja domovina? Ili ćemo pjevati u nekoj vinariji moja dobra vina? Pa kad vas neko pita, ali to stvarno pjesma o vinima, ne vi ćete reći? Pa to je jedna stara pjesma gdje smo u zajedništvu slavili velike pobjede. Možeš li mi nešto reći o toj pjesmi? A oni će reći ne mogu jer je ideološki moratori. Taj ideološki moratori, nakon Dabre ću vas pitati ponešto o njemu. Ili ipak ste vi bili zvijezda Mosta u Slavoniji. Međutim, nisu oni htjeli zvijezdu. Zvijezde tamo smiju biti dvije, tri samo. Druge oni hoće da padnu, ali to nakon pitanja. Gospodine Dabro, zadnji puta u Bujici govorili smo o malom pauku koji je izgleda pronašao način kako da se iz pritvorske mreže provuče onako na slobodu i sada je i dalje unatoč udarenim časnim sestrama, porušenim ogradama, hrvatskim redarstvenicima pod disciplinskim postupcima na slobodi. On je na slobodi, a iza njega lom i pakao. Slušajući Legetina, žao mi je sve ovo što govori, ali moram ti, kolega, reći da smo mi ipak prvaci države i prvaci svijeta u Vukovarsko-srijemskoj županiji po kriminalu i po svim ovim situacijama što govorite. Ja sam to ispominjao. Kako će se odvijati bitka Dekanić? Kada smo apelirali, govorili što se dogodilo, i koji je cilj? Cilj je bio dovući do 2.6. Vrijeme, razvuć 2.6. I to uhićenje i to sve što je bilo, to je izašlo van njihovog programa. Pa su oni nama zamijeli kao mi zatvaramo. Znači, ovi iz Domovinskog pokreta, oni imaju utjecaj. Da. Mi smo samo pitali što se događa. A vidite, znači, župan završi u zatvoru. Znači, župan u zatvoru. Mjesec dana, ništa. Banožić uzme stan, evo danas je Upravni sud,
donio odluku da je u sukobu interesa, da nije po zakonu. Za Šarića iz Otoka u ladicama stoje par prijava u državnom odvjetništvu, koje je državno odvjetništvo rodbinski i osobno vezan sa ljudima nekima iz politike. O čemu da mi pričamo u Vukovarsko-srijemskoj županiji? Nijednog razvojnog projekta. Tako da je ovo sve što Legetin govori, mogu malo biti i ljubavno na njega, ali mi smo ono stvarno što sam rekao prvaci svijeta. Šta će se dogoditi? Događa se ništa. Žao mi je što ljudi u Vukovarsko-srijemskoj županiji gube nadu, ali mi smo tu kao Domovinski pokret da vratimo nadu tim ljudima i vratit ćemo je. Ustani i ostani skup je bio isključivo i poruka da se ljudi trgnu, da se probude, jer su se predali i ne treba se predati, jer ovaj narod se nije predao, pogotovo u Slavoniji, Baranji i Srijemu, tako i u Dalmaciji. Domovinski pokret ozbiljno radi na infrastrukturi, na razvojnim projektima. Mi imamo rješenje i za Slavoniju i za cijelu Hrvatsku. Čekamo parlamentarne izbore. Džabe njima mediji, džabe njima sve, kad su uz nas ljudi i pošteni ljudi koji će prepoznati i dati ruku ovoj našoj Hrvatskoj da se izvuče iz tog blata koja je okovana HDZ-om, Andrejom Plenkovićem, Šeksom, wrestlerima, Matom Granićem i takvim likom. Ono što je zanimljivo kod tog slučaja, kad se dogodilo uhićenje, nekako su se trgnuli u Vinkovcima, bio je i prosjet, ono kap koja je prelila čašu vode je bilo baš poskupljenje vode. I onda su se ljudi okupili na trgu spontano, više tisuća ljudi. Ljudi su nekako povjerovali da se nešto događa, da više nećete biti zarobljenici takve nekakve nepotističke, koruptivne politike s jedne strane, a s druge strane onda se dogodilo to puštanje na slobodu, pa opet se vraća nekakva depresija. Ali na izborima, moram primetiti, dobili ste 26% u Vinkovcima. Ja, to su bili izbori za vijeće mjesnih odbora. To je ogroman rezultat za Domovinski pokret s obzirom da funkcionira godinu i pol dana. To je druga stranka u gradu Vinkovcima i u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Tako da evo i te naše trenažne utakmice gdje HDZ je tu svojom infrastrukturom uvijek to onako pokuša pokrivati, pa ono da će potaracati sve, ne ide to tako. Mi smo to čisto zapisali jedan plus, ali glavna naša utakmica će biti iduće godine u parlamentarnim izborima gdje ćemo mi pokazati svoju snagu i poslati u ropotarnicu povijesti ovakvo vodstvo HDZ-a. Gospodine Legetin, kad govorimo o tim izborima, recimo primjer Sinja gdje je Bulj izgubio od HDZ-a, sad HDZ koristi i komunicira kao nešto važno. Pa onda je važno kad 26% dobije Domovinski pokret u Vinkovcima, ali o tome se šuti. Važno je kad DP ima treći rezultat, mislim 15% u Karlovcu, o tome se šuti. Važno je kada ste vi druga snaga u Osijeku, dobili ste više od 10%, a neki koji su pretendirali na vaš postotak, a to je recimo Most, zajedno sa suverenistima dobe 2%, velikim dijelom i zbog toga što ste vi otišli iz Mosta, bili ste predsjednik stranačke organizacije tamo, svega 200 glasova vam je nedostajalo da uđete u Hrvatski državni sabor, odlučili ste otići. I sad čitam, nekom je poslao iz neke grupe, Grmoja kaže, Slavonski Brod, nema ih ni 200. Sad ja ne znam ili ima on problema s matematikom ili ne znam u čemu je stvar. Zašto Grmoja podcjenjuje ono što ste zajedno sa narodom napravili u Slavonskom Brodu? S jedne strane postoje znanost, statistika, brojevi. S druge strane postoji, kažu da je ljepota oko promatrača. Svako vidi ono što mu je drago. Kad smo zaljubljeni vidimo i ono što nije. Kad smo ljuti na nekoga opet vidimo što nije. To nisu činjenice, ali dobro, neki se povode ne činjenicama, mi ćemo govoriti o činjenicama. Sami ste rekli, Domovinski pokret je bio drugi i kad je bilo kandidiranje za gradonačelnika. Sad u izborima za vijeća gradske četvrti i mjesnih odbora opet smo bili drugi, dobili 11 vijećnika. Oni koji su rekli da mogu sami, da imaju veliku vojsku, da su organizirani, zajedno sa drugom strankom oni su dobili jedan vijećnički mandat. S tim da moram napomenuti za sam Osijek, SDP i Možemo su išli zajedno, pa su imali opet manje i duplo i više manje od Domovinskog pokreta. Gdje ste to čuli? Nigdje.
ali mi se pouzdamo u našu snagu, mi se pouzdamo u ljude koji nam se javljaju, mi ćemo rasti kome god to smetalo ili ne smetalo. Zbog čega ste otišli iz Mosta? Kako gledate, evo, spominjali ste malo prije ideološki moratorij, obećao sam gledateljima i vama da ćemo se vratiti na tu temu. Vidimo po nacionalnim anketama, čak i na televizijama koje su tradicionalno nesklone Domovinskom pokretu, da bilježite značajni rast, a oni koji bi sutra možda koalirali sa Možemo i SDP-om, koji govore o ideološkom moratoriju, padaju. Ja bih rekao imamo tri vrste ljudi, pa bih rekao i u povijesti političke stranke u Hrvatskoj isto tako. Imamo one koji uče na svojim greškama, imamo one koji uče na tuđim greškama, ima oni koji nikad ništa ne nauče. Ako ti tjeraš sve stručnjake oko sebe, čuvaš neku svoju jezgru, neke svoje poznanike s kojima popiješ 2-3 kave, 4-5 ručkova, pa tako napreš listu, baš i nije dobro. Jako dobro znaju sadašnji bivši zaposlenici kakav je to bio odnos unutar toga, ali nećemo ići u detalje i zbog ljudi i GDPR-a i svega. Oni koji su radili u Mostu znaju o čemu govorim. Kad vidiš... Kažete prosto zaposlenici, to mislite? Zaposlenici ureda Mosta i tako dalje. Znači, bilo je muljanje. To ćemo prepustiti njima. Čak su neke stvari došle i na neke odvjetničke agencije. To će vrijeme reći što i kako je bilo, što kažu istraga u tijeku. Dalje, ako vi imate neku ideologiju, vi okupite crkvu, kažete mi smo ovdje, mi želimo vratiti taj kršćanski sjaj hrvatskoj politici, pa dođu mlade molitvene snage, pa doista imaju dobru volju, ti im vidiš sjaj u očima. A kad neko onda kaže, nema više ideologije dvije godine. Ko je rekao? Domovinski pokret, s tim nema problem. Mi nemamo problem reći tko smo. Mi nemamo problem reći, jesmo li za pobačaj, nismo. Mi smo za život. Hoćemo li dvije godine reći ništa? Koliko vidimo i po Zagrebu i po Hrvatskoj bome, neki drugi neće reći ništa, nego miču nazive trgova, miču ti prava. Ako smo demokratsko društvo, ako imamo udruge koje se bave tolerancijom, kako si ti tolerantan onda prema sebi, a meni ne daš ni da se molim? Pa što se ti bojiš moje molitve kad ti ne vjeruš u tu molitvu? Znači ti možeš što hoćeš, ja se ne mogu moliti. U srcu svakog molitelja se on to isto tamo moli ili provocira. Ali imam se pravo moliti, imam se pravo prekrižiti, nemam pravo na ništa. Ako ćemo onda, krenuli smo od Mosta, zatomiti ono zbog čega smo tu, zatomiti te glasove. Ako nam onda puno odlaze mladi, pa iduće godine dođu neki drugi, pa stalno se mijenja nekako članstvo, stalno je to zatvorena neka grupa malog broja članova, pa onda imate izbore unutar Mosta. Pa jedan gospodin saborski zastupnik na Facebooku kaže ko će biti odabran. Imamo li mi onda neku zajednicu, neke ljude koji žele dobrobit Hrvatske ili imamo komunu gdje jedan ili dvoje odlučuje, a drugi kako treba, tako će biti. Gdje su svi oni prvi zastupnici? Pitajte njih malo. Znači, mislim da je tu dosta mlijeka proliveno. Ne želimo nikome govoriti. Ja sam došao u stranku gdje imamo poduzetnike, gdje imamo branitelje, gdje doista ljudi, neki su ušli u politiku, bolje da nisu, jer imaju svoj doista posao. Tu ne traže interes. Vi ste malo pre rekli zvijezda. Dosta nam je politički zvijezda. Ja želim biti uz narod, želim raditi s narodom. Želim da kažem, to je u redu, to nije. I dopustiti narodu da mi isto to kaže. Političke zvijezde su nas odvele jako daleko. Imamo puno i okrivljenih, imamo i stranke okrivljene, imamo i puno zastara. Političke zvijezde nam ne trebaju. Trebaju nam ljudi koji će biti iz naroda i uz narod, ali ne samo u paroli, nego i između izbora, a ne samo u predizbornoj kampanji. I ne možemo biti kršćani ako ćemo biti u hodu za život samo kad je izborna kampanja. Sramota. Prepoznali su se. Zašto, ne znam, Grmoja i Raspudić napadaju, recimo, Marija Radića, ali ni riječ, recimo, o Emilu Tedeskiju ili Branku Rogliću? Iako, složit ćemo se svi, Radić, Tedeski i Roglić nikako ne bi smjeli stati u istu rečenicu. Ali oni napadaju vašeg kolegu, ali o ovima ništa. Što mislite, zašto je to tako? Mi imamo akciju, evo imamo akciju Ustani, ostani. Imamo akciju aktiviranja svih uspavnih. Mi imamo nešto čemu radimo, sadržaj, formu. Oni koji imaju sve manje akcije, oni njima preostaje samo reakcija. Reakcija na ove, reakcija na ove, reakcija na ove. Kad nemate nešto svoje ili ljudi vide da je fake, pa ih sve manje ima, onda jedino što vam preostaje uzeti ti nisi dobar, ti nisi dobar, ti nisi dobar. Pa to možemo svi. Da, grešni smo, ali idemo napraviti sve dobro. Ne znači da treba sve opraštati, ne znači da treba biti abolicija prema svima i svemu. Iako i u hrvatskoj povijesti znamo ko ima aboliciju, a ko
Ne žrtva, nego je žrtvovan. Gospode Dabro, gdje su toj priči suverenisti? Oni su vjerojatno već nestali sa scene. Je li još malo u vašoj županiji SDSS održava na vlasti? Pa ja sad, kad malo bolje promislim, ne vidim ih nigdje u nekom političkom prostoru. Nestadoše. Zajedno su i drže tu većinu u Vukovarsko-srijemskoj skupštini, zajedno sa SDSS-om. Znači, SDSS je onako potpora koja nije javna koalicija, nego oni dižu ruke kad treba, dižu stalno. A, evo, znali ste cijeli proces našeg puta, Ivane Mujkić i mene, mi smo da je bilo razuma sa svih tih političkih, to je stranačkih spektara, kad je došlo vrijeme slaganja županijske skupštine, mi smo to mogli složiti. Oni su složili tu priču sa HDZ-om, dali jedno mjesto, jedno pročelničko mjesto u županiji, istrgovali to za neke sitne novce i eto tamo. Sad, kajem, nema i zato ih nema. Mislim, mnogi bi rekli, pa bilo bi lijepo da svi koji žele dobro Hrvatskoj dođu, zagled vas. Bolje da su došli svi za grlice tamo pokazati da su za to da se ustane i ostane, a ne da se prebrojava. I tu se vidi zapravo ko je za to zajedništvo, a tko nije. To je možda i najbolja poruka. Djela govore sve. Zajedništvo i predsjednik Penava i gospodin Radić pozivaju, iskreno misle o tom zajedništvu. E sad, šta je tu problem drugih tih stranaka koji su na valu Domovinskog pokreta i u prošlom sazivu ušli u Hrvatski parlament? I ovo što je Petar rekao, ko ima strukturu, ko ima snagu, mi jesmo za zajedništvo, ajmo zajedno. Ali evo, imate sad skup da ni jedna hrvatska opcija stranačka, ni Most, ni suverenisti, ni, da ne nabram sad bilo koga, pa čak ni HDZ, jer u HDZ-u ima jako puno poštenih ljudi, branitelja, mladeži, radio sam s njima godinama, koji su na neki način svezani i ne smiju to reći, nisu mogli doći na takav skup. Ali isključit ćemo sad Vladović. Ali stranke u oporbi koje govore nešto protiv, na početku emisije sam rekao, Ustani i ostani može biti platforma svih političkih stranaka koji vole ovu zemlju. A možda ovi ne vole iz oporbe. Neću reći da li vole, ali nisu bili. Da. Nisu bili, nema ih. Da. Ipak, ono što je bilo nekima iznenađenje, a nekima posve normalno, ali u svakom slučaju jedna snažna najava, jednog novog vala pojačanja, to je gospodin dr. Slobodan Prosperov Novak, jedan od najuglednijih živućih hrvatskih intelektualaca, profesor emeritus, čovjek sa Jela, sa Pijence. I sad, što vama, ka jednom mladom teologu, intelektualcu, znači kada takav čovjek dođe, onako drža jedan onaj govor i riskira zapravo sve u životu, ali vam se priključuje u jednom teškom trenutku. Dakle, vi ćete imati ponuditi itekako dobrih ljudi, snažnih ljudi, jakih imena na izborima. Što za vas osobno kao čovjeka, intelektualca, znači govor koji smo čuli od Prosperova Novaka? Što se tiče njega i što se tiče drugih, čak smo u subotu čuli, pod plodovima ćete ih prepoznati, po djelima. Zašto to? Po mnoštvo stranaka, na mnoštvo mjesta smo čuli da ljudi dolaze, da im ispadaju bomboni iz usta, lijepo pričaju, imaju struku, imaju znanje. Znamo jednog saborskog zastupnika koji u Sabor govorio na latinskom, a koji je tad oko njega bio više govorio o njemu nego o njima. Ko zna, zna. Jako nam je drago da imamo takve stručnjake. To gospodina mogli smo čuti danas, mogli smo čuti u subotu, mogu gledatelji pogledati na YouTube mreži. Znači, to su govori, ne jedne osobe, više njih, svjedočanstva, dolaze nam u Osijeku, dolaze nam u Istri, dolaze nam u ostalim krajevima Hrvatske, doista se ljudi javljaju, doista ljudi kažu da je to mjesto okupljanja. Gospodin Dabro je rekao, pa mi nismo zatvoreni nikom. Svi se najviše veselimo uspjesima hrvatske reprezentacije kad je Hrvatska skupa. Možemo li mi skupa svi napraviti nešto za Hrvatsku ili će stalno neko gledati svoju fotelju? Ako će gledati stalno svoju fotelju, onda će mu biti neprijatelj. Zadnja točka okupljanja velike radosti nam je hrvatska reprezentacija, pa vidite što se tamo radi. Je li to doista zbog sporta ili je to samo da nas se posveđa? Posveđali smo se već zbog svega, samo se još nismo do kraja posveđali oko reprezentacije. Prebacimo to na političku sliku. Ajmo svi biti igrači za Hrvatsku, ne igrači za fotelju. Doista, tako mislim.
ja se mogu i biti i vratiti u moju školu, ja mogu pjevati, ja mogu ići raditi humanitarne stvari. To je doista konkretno djelo. Ali ako treba pravi glas bilo gdje u politici, braniti taj Polis, Osijek i sve ostale hrvatske gradove, pa mi smo tu. Na narodu je da odabere, narod se puno puta opekao u povijesti, puno ljudi ih je izvarala. Mi ćemo svojim djelima pokazati da je to ipak drugačije. Za kraj, dragi gledateljice, poštovani gledatelji, još ćemo vas pozdraviti poslije iz studija i imamo jednu najavu, ali u svakom slučaju bilo bi lijepo čuti jednu zahvalu, a pod to hvala Slavonski Brode ide jedan dio one sjajne pjesme Pere Galića i Opće opasnosti, kad srce nešto kaže, kad kaže vraćam se. Slavonijo Vila, moramo im reći kako to zvuči ako već imamo priliku. Slušaj Slavoniju kako zvuči u malom, nismo mi sad veliki band baš, ali ovako zvuči Slavonija, slušaj! Sad srce kaže vraćam se, zovu me nazad rijeke tri. Kome se ovo ne sviđa i tko se ne naježi na ovo, ne mora glas Bujicu, a što se mene osobno tiče, ne mora ni živjeti u Hrvatskoj. Gospodine Dabro, recite. Jel idete vi dalje s ovakvim skupovima? Jel ima vijesti da će i dalje se odašiljati iz raznih hrvatskih krajeva, gradova i sela, ustani i ostani? Na skupu u Slavonskom Brodu i predsjednik Penava i zamjenik predsjednika Mario Radić su dali nekakve okvire, da ne kažem uvjete, i hrvatskoj vladi i najavili da ustani i ostani ide dalje. Dogovorit ćemo da li će to biti prvo Zagreb, ali sigurno ćemo odraditi i Zagreb, sigurno ćemo biti u Lici, sigurno ćemo biti u Dalmaciji, a bit ćemo i u iseljeništvu. I jedna snažna poruka za naše hrvatsko iseljeništvo i ono što Domovinski pokret teži, da hrvatska vlada makar pola ima ministara iz iseljeništva i jaka Hrvatska mora biti imperativ svih nas. To je geslo Domovinskog pokreta i ljudi koji vode, koji rade u Domovinskom pokretu. Pola ministara iseljeništva, sviđa mi se, bolje nego Anja Rašković u svakom slučaju. Gospodine Legetin, pjevali ste u HNK, čini mi se, u Splitu. Što kažete na Peru Galića i njegove glasovne mogućnosti? Ma, imenjak u skraćenom imenu, oduvijek je dobar vokal, tako da tu samo mogu dati pohvale. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama. Vama, Velimire. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Još jednom hvala Dabri, hvala Legetinu Kopunoviću. Vidimo se u još Bujica i u petak i u ponedjeljak.
u ponedeljak kada će na hrvatsko tolo iz Zambije sletjeti Ivan Pernar i doletjeti u ovaj studio pa da ovim svrakama i šišmišima otpjeva nešto. Doviđenja.